za rušenje vlade unazad 3 tjedna, govorili ste s obzirom na rat da nije situacija za to, da ćete vidjeti kako će se sve razvijati. Iz ove perspektive, je li vrijeme da se ruši vlada ili da se upozora na sve ove loše stvari što ste naravili? Evidentno je da je došao trenutak da ova vlada ode. Mislim da u sljedećih mjesec dana u 3 države članice Europske unije, u Sloveniji, Mađarskoj i Francuskoj imamo izbore, niti jedna od tih zemalja ih ne odgađa, dakle to samo po sebi nije problem. A što se tiče ovog pitanja je li vrijeme, jesu li se okolnosti promijenile, pa mi razgovaramo o tome da se prijeti članici vlade Republike Hrvatske. Da prijetnja potencijalno dolazi od posebnog savjetnika premijera. Pa je li normalno da posebni savjetnik premijera prijeti ministrici? Je li to normalno? Za mene nije i ne može biti. I vlada u kojoj posebni savjetnik premijera prijeti ministrici je potpuno nefunkcionalna, kao takva ne može opstati, a jedini ispravan, legitiman i pravi način da se to napravi je da se mandat vrati građanima i da građani u ovom trenutku odluče kome će povjeriti dužnost, čast da vodi državu u razdoblju koje je pred nama. U razdoblju u kojem ćemo se morati nositi ne samo sa vanjskim izazovima rata, već prije svega sa ekonomskim izazovima života u Hrvatskoj. 4 puta je poskupila jedna tarifa za struju za gospodarstvo. Što mislite da pekari koji koriste struju za peći za kruh neće podignuti cijenu kruha? Zato što im je struja skočila 4 puta. Di je odgovor? Prije tjedan dana sam pitao potpredsjednika vlade i ministra financija. Europska unija olakšava mjere vezane uz državne potpore, uz state aid. Da li se za to pripremamo? Da li smo spremni da u onom trenutku kad se te mjere relaksiraju, krenemo sa programima pomoći našim gospodarstvenicima istog časa kada to bude moguće? Odgovor nisam dobio, niti prošli tjedan tijekom rasprave, niti do danas. Jedino što je rečeno je, razmatramo. Konkretne mjere i pomoć koja će morati krenuti istog časa, jer ovo poskupljenje struje će se neminovno odraziti na poskupljenje i drugih stvari, čak daleko više nego što je to bilo poskupljenje goriva. Ne samo zato što je 4-struko, već i zato što ogroman dio naše industrije i proizvodnje počiva na struji. I ako energent raste, i to ovako drastično, onda će rasti i cijene proizvoda kojeg ti poduzetnici stvaraju.